Među prepoznatljivim proizvodima Istarskog poluotoka nalazi se i rakija. Iako se trendovi mijenjaju i na tržište dolaze neka nova pića, rakija je uvijek tu negdje prisutna. Lozovača, komovica, ali i aromatizirane rakije. Mi od uvijek imamo paralelnu proizvodnju i rakije i vina, jer od svih proizvoda u vinskoj proizvodnji smo uvijek destilirali kako imamo dobili rakiju. 90-ih je to tata malo više onda još to proširio i oplemenio, jer to je doslovno bio hobi. I onda se iz tog hobija u stvari počela razvijati malo ozbiljnija proizvodnja. Osim čistih rakija od Malvazije Istarske, od muškata, radimo aromatizirane rakije biskudi, dodajemo i melu, travaricu sa 13 različitih trava, medenicu i tako dalje. Ti džinevi malo su zauzeli mjesto rakiji, ali mi smo tu da to valoriziramo i da ponudimo tržištu kvalitetnu rakiju, a ne samo to, nego da i pokušamo i raditi i neke više selekcionirane rakije, recimo od Malvazije, od Muškata, Kaberneta, Terana, da imamo sortne komovice. Kad govorimo o aromatiziranim rakijama, najpopularnija je biska. Slažu se proizvođači. Aromatizirana rakija je svaka ona rakija bijela kojoj je dodan određeni biljni dio ili više biljnih dijelova. Situacija je dosta dobra. Nažalost, relativno mali broj proizvođača je danas u Istri prisutan sa destilatima koji zavrijeđuju visoku ocjenu ili visoku pažnju. Jednim dijelom tu je malo krivi ta legislativa pravna koja je rakije makla iz konteksta ocjenjivačkog dijela, tako da na tržištu završava sve i svašta. Međutim, ono što je važno u cijeloj toj priči oko rakija reći da baza, bila ona komovica, vinovica, lozovača, mora biti perfektna da bi se od toga išta u segmentu specijalne rakije dobilo. Ako je bazna rakija loša, loših karakteristika, od toga dobar proizvod se dobiti ne može. Mogućnosti za proizvodnju različitih aromatiziranih rakija prilično je puno. Potencijal u Mirti i Divljem šipku prepoznali su stručnjaci s Instituta za poljoprivredu i turizam. Projekt se zove Aromatizirane istarske rakije Mirtom, odnosno Divljim šipkom. Projekt podrazumijeva proizvodnju, odnosno sagledavanje dodatka dijelova mirte, lista, odnosno ploda i divljeg šipka u komovicu i utjecaj na aromatski i sve ostale profile dobivenih rakija. Sasvim slučajno je kao i do svega došlo. Kolega je donio jedan malu količinu mirte smurtera, probali smo staviti u komovicu, bili smo načelno oduševljeni s tim što smo dobili. Pa mi smo se zapravo u ovoj fazi projekta, odnosno u ovom projektu, fokusirali na dvije biljne vrste, samonikle voćne vrste. To je divlji šipak, odnosno roza kanina i mirta, mirtus communis. Dakle, te dvije vrste, zašto njih? Zato jer su prisutne u prirodi, imaju veliki potencijal koji stoji zapravo neiskorišten. Mirta je možda tu u ovom segmentu prisutnosti na području Istre locirana na manja područja, odnosno manje populacije koje su uglavnom smještene na južnom dijelu Istra, lajde proteže se negdje taj zapadnom obalom do područja Rovinja. Šipak je tu puno širi, prisutnije je na području Istre i zapravo tu smo prepoznali potencijali što se tiče aromatskog nekakvog svojstava tih voćnih vrsta, a i što se tiče bioaktivnih spojeva koje te voćne vrste, samonikle voćne vrste imaju u sebi. Prvenstveno mislim tu na antioksidacijski potencijal, odnosno na fenole, na antocijane. U šipku, na primjer, ima dosta vitamina C, čak 50 puta više, na primjer, nego u naranči. Potencijal ovih biljaka do sad baš i nije prepoznat. Ja sam malo tražeći našao jednog proizvođača u Istri koji radi nešto s mirtom i jednog proizvođača u Hrvatskoj koji radi nešto sa šipkom. I to je jedino što sam našao, količinama ne bih jer ne znam. Ovo što smo mi radili, to je još uvijek, uvjetno rečeno, probni dio. Znači, mi ćemo danas pokazati što se može. Na svakom proizvođaču, ako mu se svidi ovo ili jedan taj dio, da prilagodi recepturu sebi. Ono što mi znamo, kako, na koji način smo radili, s čim smo radili, to su javno dostupni podaci. Znači, sve ono što mi znamo,
vrlo je dostupno svima ko se time želi baviti. Kako bi dobili povratnu informaciju od proizvođača i publike, organizirano je predstavljanje i kušanje dobivenih rakija. Tri su rakije, baza je u sve tri identična. Znači, to je Komovica, 42 volumna postotka, 2 godine odležavana prije nego što smo je koristili za proizvodnju. Jedna je Komovica s dodatkom lista Mirte. List Mirte je dodan u dozaciju 30 grama u trajanju 24 sata. Druga je sa šipkom, plodom šipka, 200 grama svježeg šipka na litru rakije, mjesec dana u uvjetima 16, 17, 18 stupnjeva najviše, u trajanju od mjesec dana na mračnom mjestu. Ista stvar je sa rakijom sa dodatkom ploda Mirte, znači 200 grama ploda u punoj zrelosti, znači tu smo negdje kraj 11. kraj 10. tu negdje. Ja? 200 grama ploda u trajanju od 30 dana, opet ista priča u hladnom i mračnom mjestu. Može se, ne mora se, nužno promiješati kako god, sasmo sve jedno, ne dirati, ne otvarati, nakon mjesec dana pretočiti ovo što je za mjesec dana, a list sutradan. I to je ono što smo mi radili. Sve tri rakije ocijenjene su kao tržišno zanimljive. Sve tri su interesantne na svoj način. Svaka ima nekakve svoje potencijale. Definitivno Mirto list bi se koristilo, recimo kako i mi vidimo, možda više kao komponenta neke travarice. Rakija sa plodom šipka možda ima najveći potencijal što se tiče komercionalnosti, znači najveći komercijalni potencijal, dok je plod Mirte jako interesanta zbog svojih visokih antioksidantskih vrijednosti. I onda možda, ako pričamo o komercijalnoj nekakvoj proizvodnji, tu bi vjerojatno više se opredijelio za šipak, dok Mirta plod bi bilo nekakva posebna u manjim lotovima proizvedeno. Interesantna rakija koja ima i svoje ljekovite svojstva i da je malo drugačija ovako za probranu publiku. Što se tiče ovih tri vrsta rakije, sve su jako interesantne, tržišno sigurno, jer je nešto novo i zanimljivo tu, pogotovo za nas. Boje su mi lijepe kod sve tri vrste, nekako favorit mi je taj šipak plod. Najviše mi se dopao njegov miris i okus. Što se tiče ovih Mirta, interesantna je ova verzija lisnata, a ova sa plodom možda u nekoj varijanti likerskoj. Možda za tržište bi ju lakše prihvatilo. Ja sam osobno jako zadovoljan iz više nekakvih aspekata. Prvo, da su se pozitivno izrazili s obzirom na nešto što je novo, nešto što nisu imali priliku probati. S druge strane, izuzetno nam je godilo svima nama koji su na projektu sudjelovali, a bili smo tu, nekakav feedback od strane proizvođača da su zainteresirani u većoj ili manjoj mjeri uz nekakve manje ili veće korekcije nešto od ovoga primijeniti. Mislim da smo polučili nekakav rezultat mi kao institucija, mi prema samima sebi u okviru znanosti i s druge strane i prema proizvođačima, jer znanost bez suradnje s gospodarstvom uvijek je nešto što nedostaje. Ovo je tek početak priče jer, kako su najavili, druge bi se godine isti pokus mogao realizirati s istim vrstama, ali osušenim.